Oštro su na danas povučenu odluku vlade reagovali i privrednici iz Tešnja. Iznenađeni kažu i razočarani jer nije prvi put da Tešanj ima loša iskustva i da osjeti nepravdu. Iako je vlada Federacije Bosne i Hercegovine poništila odluku o raspodjeli sredstava nižim nivoima vlasti, prvi ljudi općine Tešanj su ipak naveli zahtjeve koje su tražili od vlade. U prvom zahtjevu koji ćemo vam dati na uvid tražili smo pomoć za nabavku respiratora, mobilnog rentgen aparata i nedostajući dio opreme za laboratoriju u kojoj bismo mogli vršiti testiranje na COVID. Nama u Tešu nedostaje dodatna oprema za liječenje pacijenata. Imamo mali broj respiratora za ovakvu pandemiju. Osim toga, nedostaje nam samo jedan dio opreme da bismo mogli kompletirati laboratoriju i vršiti testiranje na COVID, jer se to još ne radi u Zenčko-Dobojskom kantonu. Iz ove općine poručuju da jedino što traži je fair i ravnopravna raspodjela novca po potrebama, koja je bila najavljena prije poništene odluke, ali ne realizovana. Razumijemo ako nema novca. Razumijemo ako je novac usmjeren kao pomoć manje razvijenim dijelovima Federacije Bosne i Hercegovine. Ne razumijemo i ne prihvatamo nepravdu. Kaže se da su kriteriji broj stanovnika, površina i sl., a onda se usvoji odluka po kojoj se naš zahtjev za respiratore dodijeli, na naš zahtjev, dakle, dodijeli 30.000 konvertibilnih maraka, a nekome ogromna sredstva za infrastrukturni projekt. Jednoglasnu poruku s današnje preskonferencije su poslali vodeći faktori javnog i privatnog sektora općine Tešanj. Zaključili su da ne žele milostinju, već fair i poštenu raspodjelu novca.